ovaj strani. Nažalost, vladajući su pokazali na koji način razumiju suradnju i na koji način u trenutku kad se Hrvatska i svijet suočavaju sa vjerojatno najvećom mirnodopskom krizom nakon Drugog svjetskog rata, pokazuju spremnost da suradnjom iz te krize izađe. A ta suradnja se svela na to da su prihvatili tek 3 ili 4 amandmana, a sve ostalo su odbili. I to bez bilo kakve rasprave. Bez obzira što su se ti amandmani podnosili na stvari koje su jako bitne i za razvoj Hrvatske, ali isto tako i za izlazak iz ove zdravstvene i ekonomske krize pred kojom se nalazimo. Zbog toga mi iz SDP-a, zbog toga mi iz oporbe ne možemo u tome sudjelovati. Ako vladajući ne žele surađivati na izlasku Hrvatske iz krize, ako žele sve samo po svome, onda mi za tako nešto nećemo dizati ruku, mi za tako nešto nećemo dati potporu. Šaljemo još jednom poruku. Hrvatska se danas nalazi pred ozbiljnim izazovom. Bolesnici su se počeli smještati u šatore. Svakoga dana umiru 2 razreda, 50-ak ljudi. U takvoj situaciji potrebna nam je suradnja kako bi se sa ovim izazovima suočili. A ta suradnja nije odbijanje svih onih prijedloga koje oporba postavlja, koje oporba predlaže. Zbog toga smo napustili sabornicu, zbog toga smo se na ovaj način odlučili obratiti hrvatskim građanima i reći jedno veliko ne ovakvom načinu rada.